Prošle godine sam joj kupio vestu, ali boja nije bila u redu. Nije mi ništa poklonio 2 godine. Što da ja njemu poklonim? Bako, ne mogu ja to, dobro. Mama je iz srednjeg vijeka i neće joj se svidjeti, jer ja to znam. Prošle godine sam joj kupio i čarape. Lijepe, bijele, mekane, odlične, ali se opet nešto uvrijedila. Uvijek moram sve sama. Nemam ideja za ove praznike. Zauzeto je! Mogu li dobiti svjetla, molim? Pa ne govorim tebi. Ovdje bismo lako mogli napraviti zabavu. Da. Kej, pojma nemam da je ta kuća ovdje. Da. Dobrodošli! Dobrodošli u kraljevstvo poklona! Samo naprijed, samo naprijed! Pozdrav, mlada djevojko! Sada više nećeš morati gnjaviti baku dok peče kolače, znaš? Za tvoju mamu imamo sjajan poklon. Fashion Supercard karticu. S time će si moći priuštiti što god joj srce poželi. Na ovoj će kartici biti nekoliko iznenađenja, a možete iskoristiti nešto i za sebe, znate. Vidim da ste u nevolji, mlada damo. Kod nas se za svakog ponešto nađe. Poklona ima koliko hoćete. Ali ti trebaš nešto bolje. Pogledaj ovo. Za tvog muža predlažem čarobni odmor za dvoje. Kako ne bi bilo isprika da ne možete na odmor. Haha, ali to nije sve. Za tvojeg sina, ljubitelja adrenalinskih sportova, predlažem vožnju Ferrarijem. Što kažeš? Bravo! Dopusti mi da ti pomognem da odmah odagnaš svoju nesigurnost, prijatelju. Bazen, masaža, saune, banketi, nema da nema. Svekrva će sigurno biti zadovoljna. Samo me poslušajte. Ani žena ne smije ostati praznih ruku. Kartica Supercard Black. Zadovoljna svekrva. Zadovoljna žena. I ne brini, zadovoljan budiš i ti. Čoviće, koji si ti kralj? Ne, ja sam kralj poklona.